Evo, ja sam opet krenula negdje. Ova 2 mjeseca uvijek se nešto dešava, tako da ću vam uvijek nešto snimati. Nadam se da vam nisam dosadila sa svojim prilozima. Upravo sam krenula, opet ne znam gdje, ali snimit ću nešto ponovno za vas. Prati me muzika Grk Zorba. To je pjesma, muzika koju bih mogla uvijek da slušam i slušam je čitav život. Na neki način obilježila je mene i moj temperament. Voljela sam muziku, voljela sam ples, ali i 3 tačkice. Ćao, vidimo se.